Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite još jednu Omišku kroniku. Kulturno-umjetnička udruga MOS Orgata dugi niz godina doprinosi očuvanju i promicanju bogate kulturne baštine Poljica. O radu udruge i planovima govori predsjednik Ante Proso. Centar za kulturu Omiš otvara drugi semestar 8. sezone škole glume dječjeg kazališta Harlekin. Donosimo dijelić atmosfere s pozornice Ilirskog sjemeništa. Kulturno-umjetnička udruga MOS Orgata službeno djeluje od 1954. godine. Sve do danas ova udruga vjerno njeguje kulturnu baštinu Poljica i Poljičke republike. No kazališni amaterizam u Gatima svoje početke veže mnogo ranije. Još tamo negdje između dva svjetska rata, točnije od 1919. su u Gatima počele se održavati dramske predstave pod vodstvom tadašnjeg župnika Don Stipe Kaštelana, koji je bio župnik u Gatima tih godina, a od 1954. evo, službeno djelujemo. Danas djelujemo dvije sekcije, to su dramska i folklorna. U folklornoj sekciji okupljamo gotovo 100 folkloraša, odnosno djece uzrasta nekih 5 do 20 i više godina. Plešemo gatsko nijemo kolo, naša izvorno kolo, a plešemo i sve druge plesove iz drugih dijelova Lijepe naše. Organizatori su brojnih kulturnih događaja, od kojih je najpoznatije Gatsko kulturno ljeto, Dani Ive Marjanovića, nazvan prema poznatom splitskom glumcu koji je dugi niz godina vodio ovo kulturno-umjetničko društvo. Rad udruge danas se odvija u dvije sekcije, dramskoj i folklornoj. Posljednjih godina igraju se suvremene dramske predstave. U pripremi je, otkriva, predstava Mali libar Marka Uvodića Spličanina, koju će izvesti ove godine. A što se tiče dramske sekcije, znači do prije 15 godina smo isključivo izvodili predstave iz poljičke prošlosti, to su odnosno prošlosti ovih krajeva, to su Prodana djevojka, Počelo Poljica, Rasulo Poljica, a od prije 15 godina smo se, da tako kažem, upustili u suvremene dramske tekstove, tako da smo naučili, odnosno izvodili predstavu Nosi nas rijeka, predstavu Testament, predstavu Žaba i evo ove godine mogu reći da smo počeli s pripremama za novu predstavu. To je Mali libar Marka Uvodića Spličanina, jedna komedija koju planiramo postaviti u ovoj godini. 2022. godina bila je uspješna i sadržajna. Vrlo uspješna za nas i vrlo sadržajna i bilo je tu puno nastupa i puno gostovanja. Izdvojio bih, bili smo na gostovanju tjedan dana u Sjevernoj Makedoniji, odnosno na Ohridskom jezeru, odnosno više to bila razmjena jer su Makedonski kulturni centar iz Splita, koji je njihov voditelj gospodin Grujevski, oni su gostovali kod nas na našem gradskom kulturnom ljetu Danima Ive Marjanovića, a mi smo evo u srpnju prošle godine bili u Makedoniji. Što se tiče folklora, također bili smo najbolji na županijskoj smotri folklora naše Splitsko-dalmatinske županije, te smo predstavljali našu županiju na državnoj smotri u Županji. Tamo nije bilo nagrada, ali evo, kritike su bile toliko dobre da su se dijelile nagrade, vjerojatno bi bili ili najbolji ili među najboljima. Otkrio nam je i planove u ovoj godini. Tradicionalno pripravamo neko putovanje u inozemstvo, tu smo još u nekim pregovorima sa potencijalnim domaćinima, jel? Nadamo se da će se to uspješno realizirati. Tradicionalno ćemo organizirati gradsko kulturno ljeto u 8. mjesec, tijekom mjeseca kolovoza. Daljni rad na novim koreografijama i priprema je neke nove nošnje. Premijera nove predstave trebala biti, ako sve bude u redu, a nadamo se da hoće, tradicionalno na blagdan Svetog Jure, zaštitnika Poljica. Ove godine se to poklapa. Datum je Sveti Jure 23. travnja, kao slavi se prvu nedjelju iza toga, ali ove godine je to ta nedjelja, znači 23. 4. tako da vjerujem da ćemo do tada spremiti.
Očekujemo tijekom ljeta još neke nastupe i naravno daljni rad na očuvanju kulturne baštine kako našeg sela Gata i tako i cijelih Poljica. Poljica su jedinstveno područje podno planine Mosor gdje se susreću povijest, sadašnjost i budućnost, a kulturno-umjetnička udruga Mosor Gata na najbolji način čuva i promiče njezinu bogatu kulturnu i povijesnu baštinu. Gdje se nalazimo? Na glumi. Na glumi. Na pozornici. Na pozornici. I kako se zove naše kazalište? Ilirsko kazalište. Ilirsko sljemenište. Mm-hmm. A kako se zove kazalište? Mali princ. Mi smo? Mali Harlekinci. Tako je. Znači, mi smo dramski studio dječje kazališta Harlekin koji djeluje pri Centru za kulturu Omiš i ovo je već 8. sezona. Naše male cure, ove velike cure Harlekinke su se vratile sa svoga godišnjeg odmora. Jeste se odmorili? Da! Na veselje malih i onih malo starijih započeo je drugi semestar škole glume dječje kazališta Harlekin. Detalje saznajemo od voditeljice Harlekina Ivane Đove Župa. Drugo poluvrijeme 8. sezone škole glume je evo večeras napokon krenulo na moju radost, a i na radost svih naših dragih polaznika. Također želim napomenuti da svi zainteresirani koji bi se htjeli okušati u glumi i vidjeti kako je to sa druge strane na daskama koje živo znače, mogu nam se pridružiti s obzirom da tek krećemo u realizaciju našeg programa. Škola glume se održava tradicionalno već evo 8. sezonu, kao što sam rekla. Imamo satove 2 puta tjedno. Uzrast je za sada osnovnoškolski. Također u odraslom kazalištu Mali princ koji je dobio status profesionalnog kazališta pripremamo neka nova iznenađenja i pojačanja, tako da pozivamo sve da nam se pridruže, prate naše Facebook stranice i uživaju u našem programu. Istaknula je o važnosti kreiranja novog sadržaja u suradnji s djecom, koji će ujedno biti poučan i zanimljiv. Mi smo od onih škola koji najviše volimo djeci dati da oni odluče u biti što njih zanima. Ove nove generacije više ne zanimaju toliko bajke koje smo možda moja generacija voljela gledati odrastali. To su ekipa sa YouTube-a, njih više zainteresira nešto drugo, TikTokeri, neke nova imena, tako da želim u suradnji sa njima na satovima kreirati neki novi tekst koji će i njima biti zanimljiv, isto tako biti poučen da nauče nešto novo, da se nauče izboriti za sebe, da se čuje i njihov glas. Djeca će imati priliku uz garantiranu zabavu naučiti vještine koje će im biti izrazito važne, kako na satu glume, tako i u daljem životu. A to su, ističe voditeljica, otkriti više o sebi, razviti kritičko mišljenje, naučiti se prezentirati u vanjskom svijetu, te naučiti biti tolerantan prema drugima. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne omiške kronike. Do sljedećeg gledanja. Srdačan pozdrav!